Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Dobro je znati. Danas se bavimo oružjem. Stoga je sa mnom u studiju ovdje policijski službenik iz službe za prevenciju, gospodin Andrija Dražetić. Gospodine, dobar dan i dobrodošli. Lijep pozdrav vama i svim vašim gledateljima. Evo, unazad nekoliko tjedana Zagreb je zadesio jedan pa manji požar na jednoj obiteljskoj kući, no ono što zapravo je šokiralo prisutne i javnost je činjenica da je u garaži koja je izgorila su pronađene bombe, odnosno oružje. Vi dolazite iz službe koja se zapravo bavi prevencijom takvih situacija, odnosno organizirate neke akcije, pa evo možete nam reći nešto više o tome? Znači, Ministarstvo unutarnjih poslova Republike Hrvatske od 2007. godine provodi preventivnu kampanju Manje oružja, manje tragedija. Cilj akcije, cilj kampanje je potaknuti građane da dragovoljno predaju ilegalnog vatrenog oružja. Dragovoljna predaja ilegalnog vatrenog oružja je bez sankcija. Znači, dovoljno nazvati 192 i na dogovoreno mjesto doće policijski službenik u civilu i na siguran način izuzet će vatreno oružje. U slučaju da se radi o nekim velikim količinama oružja ili eksplozivima, na dogovoreno mjesto doće policijski službenik protueksplozijske službe i na siguran način izuzet će oružje. Iako ta akcija, vjerujem, malo ćemo se vratiti još kasnije na akciju kad je ona u biti počela i do kad traje, ali ono što je zanimljivo je što unatoč tome da je javnost itekako obaviještena o takvim akcijama, ovakve se situacije i dalje događaju, pa ja bih predložila za početak da pogledamo jedan kratki prilog o tome što se zapravo dogodilo na Zagrebačkoj Ferenščici, pa ćemo onda to i prokomentirati. Nedavno je na Zagrebačkoj Ferenščici izbio požar. Pretpostavlja se zbog kvara električnih instalacija. Ono što je šokiralo javnost je, kako prenose mediji, činjenica da je vlasnik garaže u njoj držao nekoliko bombi, odnosno čak 3 ručne bombe. 58-godišnjak, koji je sam priznao da u garaži drži oružje tijekom gašenja požara, je nedugo zatim uhićen zbog sumnje da je počinio kazneno djelo nedozvoljenog držanja, nedozvoljenog posjedovanja, izrade i nabavljanja oružja i eksplozivnih tvari. Prijeti mu i do 3 godine zatvora. Na sreću, na Zagrebačkoj Ferenščici na vrijeme je izbjegnuta katastrofa, a iz MUP-a podsjećaju građane da je sukladno zakonu o nabavi i posjedovanja oružja građana dragovoljna predaja ilegalnog oružja bez sankcija, te pozivaju i apeliraju na sve one koji negdje u svojim domovima još uvijek čuvaju ili skrivaju oružje ili eksplozivna sredstva, da ga bez straha od sankcija prijave policiji. Evo, pogledali smo prilog. Kako vi to komentirate? Do čega je zapravo moglo doći da gospodin nije na vrijeme obavijestio vatrogasce i policijske službenike na mjestu događaja da zapravo drži bombe u garaži koja je izgorila? U ovom konkretnom slučaju sva sreća došlo je samo do materijalne štete. Znači, dobro je da je vlasnik objekta obavijestio vatrogasce da se nalaze bombe. Ubojito djelovanje ovih sredstava koje su se tamo nalazile je negdje oko 50 metara. Znači, stoga je bitno, ako već vam dođe do požara ili neke takve situacije, da obavještite žurne službe, policija, hitna, vatrogasci. Mi smo imali akcije na potresom pogođenom području 2021. godine gdje se vršilo raščišćavanje terena. I tu smo apelirali na građane i građani su nam dojavljivali kada postupaju na žurne službe na njihovim kućama, stanovim objektima, da nas izvijeste da li tu ima eksplozivnih stvari, oružja, kako bi ne bi došlo do još gorih tragedija. Ajmo zapravo definirati što sve ulazi u oružje. Što je sve oružje zapravo? Znači, prema zakonu o nabavi i posjedovanju oružja građana, u Republici Hrvatskoj oružje je svrstano u 4 kategorije. To su oružje kategorije A, u ovom konkretnom slučaju što se radilo. Znači, to su vrste oružja koje građani ne smiju kod sebe posjedovati. Izlažu se kaznenoj odgovornosti. To je automatsko oružje i najčešće eksplozivi, bombe i razna druga sredstva. Druga kategorija oružja je oružje kategorije B. To su vrste oružja koje građani mogu legalno posjedovati, ali su dužni prijaviti, znači moraju ispunjavati opće i posebne uvjete da bi imali takvo oružje. Treća kategorija to su oružje kategorije C, koje su građani samo dužni prijaviti, oružje kategorije D. Mi pogotovo apeliramo na građane, kao što sam uvodno rekao, u slučaju da posjeduju automatsko oružje,
eksplozive, ručne bombe, da to obavezno prijave policiji, da nam mi na siguran način to izuzmemo kako bi se spriječile tragedije. Nećete biti ništa sigurniji ako imate takvo oružje kod sebe. Ne daj Bože da oružje pronađe dijete ili neka osoba koja ne zna stručno rukovati sa tim oružjem, tragedija je neizbježna. E pa to sam baš htjela i pitati. Tragedije koje se mogu dogoditi ako i dijete ili bilo tko nije zapravo upućen u rukovanje tim oružjem dođe u posjed istog, može se zaista svašta dogoditi. Ono što me također zanima je koja vrsta od svih tih vrsta oružja koje ste nabrojili se najčešće predaje? Znači, mi smo od 2007. sad ću reći statističke podatke, znači od 2007. godine, od rujna mjeseca, zaključno sa 2020. godinom, znači predano je 6100 kg eksploziva, 6 milijuna 50 tisuća raznog komada streljiva, 340 tisuća raznih eksplozivnih sredstava, 6200 automatskog oružja i oko 10200 komada raznog oružja B kategorija, oružja koje se mogu legalizirati. Znači, to su jako velike količine. Najčešće se predaju streljivo, automatsko oružje, bombe, znači široki spektar toga ima što se predaje. To su zaista veliki brojevi, pa odakle ljudima oružje? Znači, najveći dio oružja potječe od Domovinskog rata. Znači, građani još ne znamo iz kojeg razloga to drže kod sebe. Znači, još jedanput na sve apeliramo, dragovoljno predaj ilegalnog vatrenog oružja bez sankcije. Znači, vratite to što imate kod sebe. Ta vaša akcija Manje oružja, manje tragedija, ako se ne varam, kad je počela akcija, tko ju financira i koliko dugo će trajati? Znači, akcija je počela u rujnu mjesecu 2007. godine. I znači nema roka trajanja. Traje danas, znači financira Ministarstvo unutarnjih poslova. U početku akcije ona je financirana u strani Ujedinjenih naroda i kao takva akcija dobila je nagradu za najuspješniju akciju vezanu za dragovoljnu predaju oružja. U 2021. godine ISF fond, Fond za unutarnju sigurnost, financiran od strane Europske unije, modernizirana je kampanja Manje oružja, manje tragedija i mi smo krenuli sa novim setom promidžbenih materijala. I tom prilikom je u odnosu u 2021. u odnosu na 2020. prikupljeno negdje oko 30% više oružja u odnosu na prethodnu godinu. Naprimjer, mi smo imali jednu lijepu stvar što smo napravili sa našom od dragovoljno predanog oružja, znači što su građani predali, napravili smo violončalo. Znači, krećemo u kampanju i u našoj kampanji sudjeluje naša umjetnica Ana Runcner i ona svira na tom violončalu. Znači, kako bi rekli, od strahote do ljepote nastalo jedno jako lijepo glazbalo. Imate li još takvih nekih projekata u najavi? Za sad još nemamo nekih projekata, ali svako malo mi planiramo osvježiti u našu kampanju novi leci, novi vizuali, novi video, spotovi. Idemo sa širokom lepezom tih preventivnih mjera. Koliko je, ako znate, bilo uopće potrebno tog oružja da bi se napravilo jedno violončelo? Znači, mi smo, znači u konkretnom violončelu nalazi se 13 komada oružja. Znači, mi smo prikupili malo veći broj oružja, bili koji smo glazbalaru dali da izradi, međutim koristio je 13 komada dragovoljno predanog oružja. To je zaista jedan pohvalan oblik recikliranja tog oružja, a zanima me što se točno događa sa oružjem kad ga građani predaju. Što vi onda vi radite s tim oružjem? Znači osim violonča. Osim violonča. Znači, velika većina dragovoljno predanog oružja ide na uništavanje. Ima pravilnik kojim je određen postupak što se radi sa oružjem koje je određeno u upravnom postupku, prekršajnom postupku, kaznenom postupku i oružjem kojim je dragovoljno predano Ministarstvo unutarnjih poslova. Znači, sastaje se komisija od 3 člana, svako oružje se mora pregledati. Ako neko oružje ispunjava određene taktičke, tehničke karakteristike, može biti zadržano u funkciji Ministarstva unutarnjih poslova. Jedan dio oružja koje zadovoljava uvjete daje se Ministarstvu obrane. Ako je oružje starije od 1899. godine, znači to je staro oružje, može se pokloniti muzejima koji imaju uvjet za držanje takvog oružja, a uglavnom znači velika većina oružja se uništi. Rekli ste na početku nešto o legalizaciji oružja. Kako se to može, znači, kakav je to proces, što to točno znači? Znači, prije je bio zakon o oružju i kada je krenila akcija, građani su imali 6 mjeseci da mogu legalizirati oružje kategorije B. Znači, oružje koje se može legalizirati. Podsjetimo se još jednom, oružje kategorije B, šta ovdje? Lovačko oružje, pištolje, znači što, znači što mogu koristiti lovci, članovi određenih streljačkih udruga, osobe kojima je potrebno možda oružje radi neke osobne sigurnosti. Znači, istekom tom roka, znači oružje A kategorije se više ne može legalizirati. Znači, to je zabranjeno. Oružje B kategorije, vi morate ispunjavati opće i posebne uvjete.
Znači, morate proći liječnički pregled, morate imati uvjete za sigurno držanje oružja, znači sef, siguran sef, preporuča se odvojeno držanje oružja i streljiva u sefovima i morate zadovoljavati određene tehničke uvjete. Naprimjer, znači, članovi lovačkog društva, oni su prošli obuku za sigurno rukovanje vatrenim oružjem, članovi streljačkih udruga, oni su prošli sigurnu obuku. Znači, ministarstvo daje odobrenje da li će ministarstvo samo raditi obuku ili će raditi neke ovlaštene pravne osobe koje imaju stručne osobe za osposobljavanje osoba da mogu sigurno rukovati vatrenim oružjem. Znači, i onda još, znači, osoba ne smije biti evidentirana za određena kaznena djela. Mm-hmm. To je nabrojan set kaznenih djela koji, ako je osoba evidentirana, ne može dobiti dozvolu za legalizaciju oružja. Znači, tu je određeni broj prekršaja, pogotovo ako se radi o prekršajima, nasilničkim prekršajima, također osoba ne može dobiti oružje legalno ga posjedovati. A kako zapravo ide taj proces? Dolazi li onda netko zapravo u inspekciju vidjeti jesu li ti uvjeti zadovoljeni, govoreći samo o držanju tog oružja kod kuće? Znači, vi morate podnijeti zahtjev za nabavu oružja, mora proći ta zakonska procedura, mi moramo provjeriti i mi periodično provjeravamo da li osoba ima te uvjete, doćemo na adresu, da li osoba ima sef, u kakvim uvjetima ga drži. Znači, to je nam najbitnije kad osoba zadovolji sve uvjete, da ima stvarno kvalitetne uvjete za sigurno držanje oružja, ne daj Bože da dijete ili neko dođe do oružja. Pa evo sad kad smo već na tom oružju iz te B kategorije, ako se ne varam, što primjerice, evo ne znam, imamo djeda, djed premine, bio je lovac i ostane puška u kući, u obitelji. Što sad članovi obitelji trebaju napraviti s tom puškom? Znači, nakon smrti vlasnika oružja, znači punoljetni član obitelji, osoba s kojim je pokojni živio, zakonski skrbnik, staratelj ili osoba kod koje se oružje trenutno nalazilo, dužan je o tome odmah obavijestiti policiju. Znači, nazvati 192, mi ćemo doći, oduzeti oružje, streljivo, oružni list i izdati potvrdu. Kada završi ostavinski postupak, kada dođe rješenje o nasljeđivanju, osoba koja je naslijedila oružje, znači, može oružje onesposobiti i zadržati kao uspomenu. Znači, vi da bi osposobili oružje, znači, to imaju posebne pravne osobe ili ministarstvo koje imaju dozvolu za onesposobiti oružje ili oružje kao tako više nije funkcionalno. Druga situacija, može se oružje prodati. Da se ovlaštenim trgovcima i oružje se proda. Treća situacija, na primjer, osoba koja je naslijedila oružje iz nekog razloga može podnijeti zahtjev za dobivanje nabavne dozvole za držanje oružja. Znači, tražiti to oružje da ga zadrži ako ispunjava određene uvjete. I četvrta mogućnost je, oružje se preda u korist Republike Hrvatske i onda ide klasična procedura. Ili će se uništiti, ili će radi nekog razloga oružje pripasti MUP-u. Rekli ste na početku, ako netko želi predati oružje, u biti nigdje ga ne mora sam nositi, već je dovoljno nazvati telefonski broj. Pa kako ide zapravo taj postupak? Znači, sama koncepcija kampanje je vrlo jednostavno osmišljena. Mm-hmm. Znači, vaše samo da nazovete 192 i na dogovoreno mjesto dođe policijski službenik u civilu sa vozilom bez policijskih oznaka i na siguran način izuzet će oružje. Ukoliko se radi o, imali ste prilog o bombama, eksplozivima, znači, na dogovorenom mjestu, isto u civilu, će doći policijski službenik protueksplozijske službe. Znači, mi apeliramo, nemojte sami donositi vatreno oružje, jer, nažalost, neko će u dobroj namjeri, ali radi nesručnog rukovanja oružja, može doći do tragedije. Što, na primjer, ako sumnjamo na nekoga da drži neovlašteno oružje, možemo li prijaviti nekoga? Znači, mi dobijamo često prijave kada sumnjamo da neko drži ilegalno vatreno oružje, policija provodi svoje izvide. Ako se dođe do određenog stupnja vjerojatnosti da osoba stvarno posjeduje vatreno oružje kod sebe, razgovara se sa osobom i suduje se nalozi za pretragu. Naprimjer, mi u vašem slučaju kaznenim djelama, ako su prijetnje, neka nasilnička ponašanja ili pokušaj ubojstva ili nešto drugo, znači, kada provodimo kriminalističko istraživanje takvih dijela, mi tražimo uvijek, u pravilu uvijek tražimo naloge za pretragu doma i prostorija kojeg ta osoba koristi, ali uvijek postoji vjerojatnost da ima još oružje ili, ne daj Bože, eksplozivnih tvari ili bomba. Što mislite, zašto ljudi drže to oružje, zašto ga još nisu predali? Pa sad, točan razlog je nemoguće reći. Znači, ali naša kampanja je stvarno dugo se provodi, svima je dostupna, svako malo je putem naših službenih stranica, naši odnosi s javnošću, mi provodimo te kampanje Manje oružje, manje tragedija i ponovo apeliramo na sve, riješite se toga, nema sankcije, ne izlažite se kaznene odgovornosti. Znači, zakonom o nabavi i posjedovanju oružja građani ima članak gdje je određeno. Prije poduzimanja izvida prekršaj kaznenih djela, vi možete predati oružje bez sankcija. Znači, nema nikakve sankcije.
Govorili ste već i o kampanji u više navrata, pa evo zanima me na koje sve načine oglašavate ovu akciju. Idete li po županijama, po gradovima? Mislim, ona je cijelo vrijeme u biti dostupna, ona traje, ali pojačavate li malo još tu kampanju na te neke načine, susrete s ljudima ili nešto slično? Znači, kampanja se na razini ravnateljstva, na razini policijskih uprava, na razini policijskih postaja, znači svako malo se provodi, svako malo u nekom gradu preventivna kampanja, idemo u škole, ukazujemo djeci na opasnost, idemo na trgove, budemo gostovanja na televiziji, naše službe za odnose s javnošću, ponovo apelira na građane, na dragovoljnu predaju, ali znači silok, imali smo i spotove, znači širok spektar preventivne aktivnosti kojim nastojimo apelirati na građane, senzibilizirati javnost da nam predaju takvo oružje. Evo, pošto ste spomenuli spot, iskoristit ćemo trenutak pa da pogledamo jedan kratki spot od ministarstva. Ovo je moglo pronaći i nečije dijete. Nazovite 192 i bez sankcija dragovoljno predajte ilegalno oružje. Za više informacija posjetite web stranicu kampanje Manje oružja, manje tragedija. Evo, vidjeli smo jednu kratku, ali emotivnu poruku. Možete li mi reći, kad govorimo o bombama, nagaznim minama i takvom oružju, postoji li možda neko područje u Hrvatskoj koje je najviše u opasnosti da se takvo oružje nalazi tamo? Znači, vezano za minsko-eksplozivna sredstva, znači to su najvećim dijelom ratom zahvaćena područja. Znači, vi na svakom tom području gdje se sumlja na opasnost mina imate oznake ravnateljstva civilne zaštite, opasnost od mina. A vezano za ovaj spot, znači, tu bi ponovo apelirali na građana dragovoljnu predaju ilegalnog vatrenog oružja, u spotu su bila djeca. Mm-hmm. Mi smo oružje pronalazili, ljudi ostaje pored dječjih igrališta, pored kontejnera, kanti za smeće, sada kada su bile suše u ljetnom periodu, oružje smo nali pronalaziti u koritama rijeka. Znači, tu je opasnost ako djeca igraju da nađu to oružje, djeca su znatiželjna, tijeće se igrati i tu su neizbježne tragedije. Znači, još jedan put na sve apeliramo vratiti oružje. Koje su sankcije ako nekoga ulovite? Evo, primjerice, ovaj požar na Ferenščici, čovjek je i priveden. Koje su sankcije ako nekoga ulovite s tim oružjem? Znači, u ovom konkretnom slučaju, znači, provedeno je kriminalističko istraživanje. Gospodinu prijeti kazna zatvora do 3 godine. U slučaju da neko ima veće količine oružja, da ih nabavlja, prodaje, znači tu su kazne zatvora od predviđene za kazneno djelo za oružje A kategorije, nedozvoljene vrste oružja, od 6 mjeseci do 5 godina zatvora. Međutim, prema zakonu o nabavi i posjedovanju oružja građana, ako se radi o drugim vrstama oružja, znači tu su kazne od 130 eura do 5500 eura, ili za pravne osobe kazne su novčane do 6630 eura i tu se oduzima oružje. Bilo je nekih promjena u zakonu o oružju, možete malo pojasniti? Pa evo, znači, prije bio zakon o oružju, sad je zakon o nabavi i posjedovanju oružja građana, promijenjene su kazne nisu više kunama, sad su eurima, usklađeni sa pravilnicima Europske unije. Može li se zapravo kod nas u Hrvatskoj kupiti oružje bez dozvole? Postoji li to neko crno tržište? Gledajte, znači, zabranjeno je ilegalno kupovanje vatrenog oružja. Znači, izlažite se kazneno i prekršajno odgovornosti. To je zabranjeno. Znači, osobe koje to rade također se izlažu kaznenoj odgovornosti. Znači, u Republici Hrvatskoj zabranjeno je kupovanje ilegalnog vatrenog oružja. Vi oružje možete kupiti samo u ovlaštenim prodavonicama koje je ministarstvo izdalo odobrenje za prodaju oružja. Svako oružje koje uđe u Republici Hrvatskoj mora biti registrirano, mora se znati koga prodaje, koga je kupio i da li ta osoba ima nabavnu dozvolu za posjedovanje oružja. Ako netko, primjerice, žive vani i želi unijeti neko oružje kod nas, kakva je procedura? Znači, ako neko živi vani, na primjer, kao što dolaze lovci, članovi streljačkih udruga, znači mora biti europska oružna propusnica. On kad ulazi u Republici Hrvatskoj, dužan je pokazati propusnicu, pokazati oružje i pozivno pismo. Znači, onda može unijeti oružje u Republici Hrvatskoj do 10 komada. Znači, ali to sve mora biti, znači, europska oružna propusnica, mora pokazati oružje, mora imati pozivno pismo da se stvarno ide na određeni događaj ili neku manifestaciju ili neku rekonstrukciju nekih starih događaja, znači da on ima pravo držati to oružje. Zašto baš 10? Sve iznad tako, toga se... Tako je, propisano je 10, tako da. Dobro, recite mi koliko oružja mislite takvog koje ljudi drže kod sebe, kod kuće, još postoji?
Znači, o broju ilegalnog vatrenog oružja koje građani drže kod sebe nezahvalno govoriti. Mm-hmm. Mi smo prilikom provođenja kampanje čuli ste rezultate, prikupili znatne količine ilegalnog vatrenog oružja. Procjenjuje se negdje da na području Europske unije ima još oko 32 milijuna ilegalnog vatrenog oružja. Sad, koliko ga kod nas ima, to je stvarno nezahvalno govoriti. A u usporedbi sa nekim zemljama oko nas, imate li nekih saznanja? Ne, to nemamo saznanja, ali kako je taj dio nastanka Republike Hrvatske, nastale su nove države, za pretpostavite da na tim novim državama i dalje postoji veliki broj ilegalnog vatrenog oružja. Mi surađujemo sa kolegama drugih država, prenosimo naša znanja, naša kampanja je prihvaćena, prepoznata i jako puno država koristi neke elemente naše kampanje kako bi smanjili posjedovanje ilegalnog vatrenog oružja kod sebe. I evo, recite još jednom, ako netko pronađe kod kuće ili sumnja na nekoga ili želi predati oružje, koja je procedura, da ponovimo? Znači, u slučaju da zateknete, ovaj slučaj je bio u spotu, znači u slučaju da zateknete ilegalno vatreno oružje, pogotovo bombe, eksplozivne stvari, odbačene automatske puške, znači, nazovite 192, nemojte se udaljavati, nemojte dozvoliti nekom da drugi da to dira. Na mjesto događaja odmah će doći policijski službenik, osigurati mjesto događaja i izuzeti vatreno oružje. U slučaju da sumnjate da nekog, prijavit ćete to na 192, bit ćete anonimni, policija će provesti daljnje svoje mjere i radnje s ciljem otkrivanja ilegalnog vatrenog oružja. Jeste li bili osobno nekada po nečije oružje? Jesam, znači osobno sam sudjelovao, kako sam početkom moje policijske karijere, znači radio sam kao pozornik, radio sam autopatroli, imali smo puno slučajeva, ljudi nas zovu, mi odemo po oružje, na siguran način izuzmemo, napišemo potvrdu da smo oduzeli od osobe oružje, znači osoba se kasnije nigdje ne vodi, nema nikakve sankcije, vi ste s oružjem gotovi. Imate li nekih anegdota da je nekad nije tako glatko teklo izuzimanje oružja? Pa jedno vrijeme, ja sam bio jedno vrijeme šef smjene u policijskoj postaji, bila jedna anegdota gdje je osoba starije životne dobi donijela ručnu bombu u policijskoj postaji. Uh-huh. Donijela ručnu bombu i mi smo gledali na kamere, u čekovni je bilo nekoliko ljudi, odjednom više nikoga nije bilo. Došli smo tamo, na siguran način smo makeli navedeno sredstvo, došli su pirotehničari i izuzeli. Znači, još jedan put apeliram, nemojte donositi oružje u policijske postaje, policijske uprave, mi ćemo doći i na siguran način ga izuzeti. Pa evo, hvala vam puno što ste došli kod nas u studio, objasnili nam o ovom zaista velikom problemu jer za sobom vuče zaista brojne posljedice i po život opasne, ovisno o tome tko se susretne, tko dodirne, tko uzme to oružje, jer evo, ako dijete pronađe kod kuće, djeca su znatiželjna, zaista se mogu dogoditi neizrecive katastrofe. Hvala vam puno što ste došli kod nas u emisiju. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, čuli ste mog današnjeg gosta. Oružje je nešto što treba shvatiti itekako ozbiljno. To je nešto što neupućeni ne bi zapravo smjeli niti rukovati time. Ono što možete napraviti ako posjedujete oružje koje ne biste trebali posjedovati, ako sumnjate u nekoga tko posjeduje takvo oružje, je da to na vrijeme prijavite. Na našim ekranima vidjet ćete telefonski broj koji je dovoljno nazvati da riješite taj problem držanja takvog oružja kod kuće. Nemojte ga sami uzimati, niti dirati, niti nigdje donositi. Znači, dovoljno je da samo nazovete broj telefona na ekranu. Ovime smo došli do samog kraja današnje emisije. Vi ostanite svakako uz naš program. Želim vam ugodnu večer.